razdoblju od 1. siječnja do 31. srpnja na području turističke zajednice općine Vižinada ostvareno je ukupno 3520 dolazaka koji su ostvarili ukupno 26604 noćenja, od čega strani gosti čine udio od 95% u ukupnim noćenjima, a domaći gosti 5%. U usporedbi s rezultatima ostvarenim u istom razdoblju prethodne godine, ostvareno je 23% više dolazaka i 24% više noćenja. Gledajući po emitivnim tržištima, najveći udio noćenja na području Vižinade u razdoblju od siječnja do kraja srpnja ove godine ostvarili su gosti iz Njemačke i Austrije. Prosječno vrijeme boravka gostiju u destinaciji je nešto više od 7 dana. Na dan 31. srpnja na području turističke zajednice općine Vižinada zabilježeno je ukupno 815 kreveta i 9 pomoćnih kreveta u ukupno 146 objekata sa 171 smještajnu jedinicu, što ukazuje na porast objekata za 6% obzirom na prethodnu godinu i porast od 8% smještajnih jedinica s obzirom na prethodnu godinu. Od 171 smještajne jedinice, na području Vižinade je 99 smještajnih jedinica u objektima u domaćinstvu, 26 smještajnih jedinica u ostalim ugostiteljskim objektima za smještaj, a 46 smještajnih jedinica u obliku nekomercijalnog smještaja. Iz godine u godinu turistička zajednica općine Vižinada bilježi porast turističkih dolazaka i noćenja, ali i porast smještajnih kapaciteta te se sve više profilira kao poželjna turistička destinacija. Trenutno se izrađuje i strategija razvoja turizma kojom će se definirati ciljevi i mjere u svrhu postizanja još boljih rezultata, ali i povećanja ekonomskih koristi za ukupnu lokalnu zajednicu. Ističu tako iz turističke zajednice općine Vižinada. Umberto Tozzi, glazbenik i kantautor, nakon 5 desetljeća iznimno uspješne karijere diljem svijeta, po drugi puta nastupa u Hrvatskoj i to na festivalu Rocks and Stars et Cave Romane. A prvi je put to bilo 2015. kada je nastupio u Pulskoj areni u sklopu Musikanten Standl, zabavnog glazbenog programa, najvećeg i najpopularnijeg šoa na tržištima njemačkog govornog područja, a to znači u Njemačkoj, Austriji i Švicarskoj. No gledanje u čitavom svijetu zahvaljujući satelitskom prijenosu, a šou ima gledanost od oko 673.000 gledatelja. Toc je tada izveo svoja 4 najveća hita. Njegov sutrašnji koncert održati će se u prirodnom ambijentu starog rimskog kamenoloma Cave Romane u Vinkuranu s početkom u 21 sat. Umberto Tozzi se smatra jednim od najvećih kantautora talijanske glazbene scene, a svoju je karijeru započeo sa svega 16 godina s torinskim rock bandom Off Sound. U 22. godini dobiva i svoje prvo priznanje kao kantautor za pjesmu Un corpo unanima. Njegov prvi solistički album, Dona Amante Mia, objavljen je 1976. No već iduće godine objavljuje album Enelaria, Ti amo, koji je u potpunosti napisan sa Giancarlom Bigacijem, a na kojem se nalazi Ti amo, jedna od najpoznatijih umjetnikovih pjesama, koja ostaje na vrhu ljestvice više od 7 mjeseci, obarajući prodajne rekorde i naravno osvajajući tadašnji festival Bar. 1978. objavljuje album Tu, koji ponavlja uspjeh prijašnjeg albuma, a njegov hit Gloria s istoimenog albuma, objavljen iste godine, koji predstavlja najveći Tozzijev hit, lansirao je umjetnika u svjetsku orbitu. Na albumu Gloria radio je s američkim glazbenicima i poznatim aranžerom Gregom Matjesonom, s kojim obnavlja suradnju i u 90-ima na albumu Equivocando. Njegov uspjeh u 5 desetljeća iznimno bogate karijere broji se i u preko 70 milijuna prodanih primjeraka. Tozzi će u očaravajućoj prirodnoj scenografiji starog vinkuranskog kamenoloma pred publikom izvesti svoje najveće hitove, a ulaznice za koncert mogu se kupiti putem prodajnih mjesta Eventima ili Eventim.hr mrežnih stranica. Publiku u Vinkuranu očekuje pravi glazbeni spektakl jednog od najvećih europskih glazbenika poznatog diljem svijeta. Festival se održava uz podršku općine Medulin i turističke zajednice općine. Organizatori su Medulinska rivijera i RTL Music. Ciao, sono Umberto Tozzi, vi aspetto l'8 agosto per il mio concerto alle Cave Romane in Croazia.
Ciao. Za nas jedna posebna večer, jer tu pokazano ono što smo najviše napravili u ovih 7 dana. U sklopu programa 18. Arene International održane su radionice za soliste, komornu glazbu, zborove, orkestar i kompoziciju. Također održana je svakodnevna nastava, vježbanje, nastupi i zajedničke aktivnosti. Na radionicama su i ove godine gostovali prestižni muzičari iz renomiranih svjetskih teatara i glazbenih institucija, kao iz Milanske Skale i Ljubljanske opere i baleta, te drugi uvaženi umjetnici i pedagozi sa talijanskih akademija iz Milana, Novare, Venecije, Udina, Trsta, te hrvatski iz Zagreba, Osijeka i Pule. Središnja tema ovogodišnjih radionica s ciljem valorizacije i promocije istarskog glazbenog stvaralaštva bila je posvećena Antoniju Zmarelji, a nosila je naziv Veličanstvena glazba istarskog kompozitora, i to u čast 165. godišnjici rođenja i 90. godišnjici smrti. Gostujući interpreti, umjetnici i profesori te studenti postali su štovatelji i promotori glazbe istarskih kompozitora. Na završnom gala koncertu nastupali su polaznici glazbenih radionica kao i profesori, komorni sastavi, zborovi, među kojima sudjeluju i najmlađi iz vrtića Rin Tin Tin i orkestra Arena International, a posebni gosti stigli su iz Njemačke. Zahvaljujem se svima onima koji su omogućili da se ovaj projekt realizira, Unione Italiana i Narodno sveučilište u Trstu, ali isto tako regija Istarska županija, Ministarstvo Republike Hrvatske sa Uredom za savez za manjine, grad Pula, turistička zajednica grada Pule, regionalna agencija IKA za kulturu, ali isto tako puno drugih privatnih i pogotovo volontera, naših prijatelja koji nam pomažu i koji sudjeluju u realizaciji ovog projekta.